Dame i gospodo, ministar Zdravko Marić jučer je na moju repliku da su osobi koja je otkrila korupciju tešku 104 milijuna kuna, on i ostali članovi Upravnog vijeća Državne agencije CERP dali otkaz i zaštitili korupciju, izjavio kako on nije upoznat s tim slučajem i da to nisu osobe zaposlene u Ministarstvu financija. Ovo je nedvojbena laž. Naime, podijelila sam vam dokument koji dokazuje moju upravo navedenu konstataciju. Riječ je o elektroničkoj pošti od 17. kolovoza 2021. godine poslane ministru Zdravku Mariću od strane revizorice Nade Ružić, u kojem ga detaljno obavještava o korupciji u agenciji CERP i to ne samo u svojstvu ministra financija, već je Zdravko Marić i član Upravnog vijeća CERP-a. Na obavijest gospođe Ružić o kriminalu, ministar Marić skupa s ravnateljem Plečašem i predsjednikom Upravnog vijeća, bivšim ministrom Horvatom, daju otkaz gospođi Ružić. Ovako bezočno lagati Hrvatski sabor, kao što je ministar Marić jučer napravio, u svakoj iole funkcionirajućoj demokraciji značilo bi trenutačnu ostavku, ali i utvrđivanje njegove kaznene odgovornosti. Jer ministar Marić kroz Ministarstvo financija odgovoran je i za nadzorne službe, kao što su službe za proračunski nadzor i za financijski nadzor. I uz to je još i član Upravnog vijeća CERP-a. I on tvrdi da ništa ne zna o slučaju u kojem je Hrvatska oštećena za 104 milijuna kuna. Tko onda treba znati? Možda portir u ministarstvu? Gospodin Marić ništa ne zna ni o lopovluku u HPB-u, ali je dobio povlašteni kredit od HPB-a. Gospodin Marić nije znao ništa ni o lopovluku u Agrokoru, ali je odobravao kredite Agrokoru kada su bili zabranjeni od HNB-a i od tog Agrokora je dobivao basnoslovno visoku plaću. Sve u svemu, rezultati rada ministra Marića su najslabija platežna moć hrvatskih građana u EU nakon Bugara, svakodnevni rapidni pad standarda i naravno putem korumpiranih medija izvrtanje činjenica. Ali s obzirom na sljedeću temu, nije neobično da imamo ovakvog ministra koji otvoreno laže hrvatsku javnost i Hrvatski sabor, te je osobno upleten u korupcionaške afere, jer njegov šef Plenković svojim ponašanjem potiče bezvlašće u Hrvatskoj. Predsjednik vlade Andrej Plenković prije dva dana izvršio jedan od grubljih javnih nasrtaja na pravosuđe još od titoističkih dana. Naime, na konferenciji za medije, koju je sazvao kada su zrakoplovi probijali zvučni zid nad Zagrebom, Plenković je izjavio da se DORH ne treba baviti ministrom Aladrovićem i korupcijom, već se treba baviti pokojnim Danijelom Bezukom i pucanjem na Banske dvore. U prvi mah svakom se čini da je Plenković izgubio zdrav razum, jer zašto se baviti s pokojnim čovjekom? Hoće li ga možda posmrtno osuditi? Nije posve jasno što Plenković zapravo želi. No skandal i udar na pravosuđe jest kada predsjednik vlade i predvodnik vladajuće većine putem medija državnom odvjetništvu de facto zabranjuje istraživanje korupcije te daje nesuvisle naloge. Bolji poznavatelji europske scene primjerice znaju da se njemački kancelar Olaf Scholz mora pojavljivati pred istražnim tijelima parlamenta, odnosno Bundestaga, ali mora davati i iskaze putem istražnih pravosudnih tijela, odnosno mora pred njima davati iskaze, i to u čuvenom cum-ex skandalu, i to za vrijeme dok je on bio gradonačelnik Hamburga. Zamislite da je Scholz izašao pred novinare i rekao: što to državno odvjetništvo radi? Ono treba istraživati, ne znam, pokojnog Helmuta Kola i njegove crne račune. Da je igrom slučaja Scholz to izjavio, bio bi automatski, naravno, bivši kancelar. Dame i gospodo, svjedočimo potpunoj pogubljenosti predsjednika vlade. Svjedočimo njegovim nerazumnim, ali i izrazito netolerantnim i agresivnim javnim ispadima, što za posljedicu ima sve lošiju situaciju u gospodarstvu i sve lošiji standard hrvatskih građana. Njegovo neodmjereno i neodgovorno ponašanje vezano uz rat u Ukrajini najplastičnije na tome vidimo da su cijene u Hrvatskoj toliko veće nego što su primjerice u Mađarskoj. Jer Mađarska, koja graniči s Ukrajinom, proglasila se neutralnom i u tom strašnom ratu, i zato je cijena dizela gotovo 3 kune niža nego što je cijena dizela u Hrvatskoj.
I neovisno o ratu, Mađari su se pokazali solidarni s patnjama ukrajinskog naroda te primili velik broj prognanika iz Ukrajine. No, unatoč tomu, društveni život se naravno nastavlja i uskoro će oni imati i parlamentarne izbore. Plenković pak, putem korumpiranih medija, stvara atmosferu u Hrvatskoj kao da smo mi u ratu, a njegova zabrana DORH-u koji je izgovorio da se ne bavi korupcijom, odgovara nam na pitanje zašto je tomu tako. Upravo je ovaj događaj dokaz da Plenković izmišlja ugroze kako bi zaštitio korumpirane strukture te nadalje držao pravosuđe pod kontrolom. Međutim, jasno želim naglasiti, nitko nema pravo suspendirati zakone i tko god manipulira pravnim poretkom, utječe na neovisan rad pravosudnih tijela kao što je DORH i spriječava rad tih tijela, time čini kazneno djelo te nanosi ogromnu štetu hrvatskim građanima i njihovome standardu. Svi smo pozvani suprotstaviti se ovoj koruptnoj, bezumnoj i štetnoj politici te se zalagati i izboriti se za to da Hrvatska bude uređena europska država u kojoj su svi pred zakonom jednaki i u kojoj nitko nije nedodirljiv ni iznad hrvatskog zakona. To je pravo hrvatskih građana i hrvatskog naroda i to pravo ćemo i ostvariti.